Thank you, Commissioner. And now we come... Dijelovi izvještaja o Bosni i Hercegovini u javnost su iscurili još jučer, ali čekala se službena potvrda povjerenika za proširenje. We are doing this for the people. Ovo činimo za građane Bosne i Hercegovine, ali ponuda dolazi uz visoka očekivanja. Elite su one koje ovu ponudu treba da pretvore u stvarnost. Europska komisija stavila je pred BiH 8 uvjeta, od novog zakona o visokom sudskom i tužilačkom vijeću do odlučnije borbe protiv korupcije i organiziranog kriminala. Preporuke komisije treba potvrditi Europsko vijeće u decembru, rokovi su kratki, pa i povjerenik za proširenje Varhelji upitan može li to Bosna i Hercegovina. Mene zanima kako ćemo to ostvariti u sljedeća dva mjeseca i koliko je vlast u Bosni i Hercegovini spremna ispuniti 8 uvjeta koje od njih tražite. Nakon opštih izbora u oktobru očekujemo da se što pre formiraju vlasti na državnim, entitetskim i kantonalnim nivoima kako bi se hitno sprovele reforme na evropskom putu. Iako je riječ tek o preporuci kandidatskog statusa, građanima budi nadu. Radosna vijest, ali sve zavisi od naših političara šta će uraditi. A to je dobro za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da trebamo prevazići ove naše ovdje nacionalne podjele i to. I mislim da bi sa tim statusom bili stabilnija država i sigurnija. Otvaranje briselskih vrata pozdravljaju i BH političari, ali iz različitih pozicija. Vjerujem da je ovo i kraj međunarodnog intervencionizma u Bosni i Hercegovini, te smatram da je kandidatski status povezan s ukidanjem i funkcijom visokog predstavnika, koji je svakako nelegalan. Ovo je povijesni dan za Bosnu i Hercegovinu. Iskreno zahvaljujem Europskoj komisiji u ime hrvatskog naroda i cijele Bosne i Hercegovine za spremnost na ovaj korak koji predstavlja prekretnicu. Cjelovito izvješće komisije šef delegacije Europske unije u BiH uručio je predsjedavajućem predsjedništva BiH, a potom i predsjedavajućem vijeća ministara. Ovo je važna poruka i mislim da zaista je važan dan sa BiH. Mislim da bi bilo mnogo bolje da su te poruke poslate nešto ranije prema građanima Bosne i Hercegovine, pogotovo a u trenutku kad smo izlazili iz pandemije, pa kad smo ponovo ulazili u ovaj rat evropski koji postaje ozbiljan problem. Visoki predstavnik u BiH Christian Schmidt ističe da je sad na političkim liderima i institucijama BiH da odrade svoj dio posla. Ključni je prioritet brza implementacija izbornih rezultata i formiranje vlasti kako bi parlamenti i druge nadležne institucije mogle odlučno krenuti sa ispunjavanjem uslova za neometan nastavak puta Bosne i Hercegovine ka punoj integraciji u EU. Odluku je u Briselu jednoglasno donijelo svih 27 povjerenika Europske komisije. Branimir Zekić, Al Jazeera, Sarajevo.